rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Soundset Scanner. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Svakim radnim danom u 8 ujutro. Soundset Scanner. Ja sam Željka Veverec, slušate Soundset Scanner. Koliko bodova je potrebno da bi se učenik upisao u 4-godišnji srednjoškolski program? 36. No prema ravnatelju škole braće Radić u Kaštel Štafiliću bilo je dovoljno ispod 36, što je mimo svih propisa. Ravnatelj digao cijelu bunu, optužio Ministarstvo obrazovanja, ministra, pa gotovo cijelu vladu za bešćutnost. Nije li bolje da djeca budu upisana mimo zakona, nego da budu upisana po programima za koje imaju dovoljan broj bodova? Ravnatelj je odlučio od sebe napraviti heroja koji pomaže djeci, umjesto da se držao propisa i pomogao djeci da upišu u škole i programe za koje imaju bodove i znanje. Umjesto toga, ravnatelj je vrlo herojski zatražio da ministar Jovanović da ostavku i da djeca idu normalno u školu u koju im je on dozvolio upis. Ostavku ministar neće dati, ali će na kraju balade ravnatelj biti smijenjen, inspekcije kreću po školama kako bi se riješile sve nepravilnosti ako ih se nađe. Jovanović je ponudio djeci i roditeljima da se upišu u 3-godišnje programe sukladno njihovom uspjehu. To nije leglo dobro ni roditeljima ni djeci, a najmanje uskoro smijenjenom ravnatelju. No, kaže ministar, zakon se mora poštivati i tu je u pravu. Fučka mi se. Soundset Scanner. Predsjednik Josipović mogao bi se sastati sa srbijanskim kolegom Nikolićem, ali u Podgorici, na neutralnom terenu. Kako će se naš predsjednik postaviti po pitanju fajta koji je sam pokrenuo s vođom srpske manjine u Hrvatskoj, Miloradom Pupovcem, znaćemo jako brzo. Obrušavanje na financiranje lista jedne manjine zbog propitivanja o njegovoj imovini i kako funkcionira ZAMP, nešto je što predsjedniku nije trebalo. Je li stvar u savjetnicima ili taštini, ostalo je otvoreno pitanje na koje još uvijek svi čekamo odgovor. Predsjedničkih problema nema francuski predsjednik Hollande. On je odlučio da će uvesti porez od nevjerojatnih 75% onima koji imaju godišnja primanja veća od 1 milijun eura. Iako ne može riješiti probleme države u par mjeseci, na pravom je putu. Obećao je kako neće u 2013. potrošiti ni eura više nego ove godine. Možda bi naša vlada mogla se ugledati na francuski model i nešto od toga primijeniti i na nas, a ne trošiti po ministarstvima više nego što se zaradilo. Ili u državnim tvrtkama poput Hrvatskih željeznica, gdje se za jednog od direktora naručuje automobil u vrijednosti 320.000 kuna. S jedne strane se naručuju luksuzni automobili, a s druge strane otpuštaju 2500 radnika. Očito se u našoj državi ima para za nešto, a za većinu nema. Tako bi država trebala uskočiti i u rješavanje financiranja Spaladium Arene u Splitu. Obećao je potpredsjednik vlade Branko Grčić. Lijepo je gledati kako plaćamo dugove Ive Sanadera, odnosno danak njegovoj megalomaniji koja je imala korist samo u vrijeme svjetskog rukometnog prvenstva. Svi gradovi su znali u što ulaze kada je bila u pitanju izgradnja velebnih dvorana, no par godina kasnije svi bi na državne jasle, jer su se dvorane pokazale neprofitabilnima. Dodatni problem je gradska uprava u Splitu, koja tvrdi nema novaca i nema namjeru plaćati svoj dio. A građani bi mogli odahnuti ako se provede ideja HNB-a, prema kojoj ukoliko vam banka povisi kamate, možete se prebaciti u jeftiniju banku. I to besplatno, bez naknada. Živi bili pa vidjeli. Skener potpisuje Mirela Pejaković. Soundset Scanner.